Članom 70a je uvedena kategorija prevremena starosna penzija i svako onaj ko ode pre 65. godine u penziju umanjivat će mu se penzija mesečno 0,34% odnosno maksimalno 20,4%. Naš zahtjev još od 2016. je da se taj član izmeni i nije mi jasno još više od godinu dana, tačnije 18. aprila 2017. socijalno-ekonomski savet u kome sede i unija poslodavaca i vlada republike prihvatili su naš stav. Do današnjeg dana zakon se nije promijenio i ovo što se sada menja i dalje ostaje znači ostaju penali doživotno. Do Mi tražimo kad penzioner napuni puni 65 godine da više ne plaća penale i ono što je za nas u sindikatu ne prih... Hvatljivo da više nema usklađivanja penzije dva puta godišnje i da će vlada u buduće određivati kad će i koliko će biti povećavane penzije u skladu sa mogućnostima budžeta što smatram da je u suprotnosti sa zakonom i ustavom Republike Srbije.